storage suit. Първото ми филм на серия Хамербет Аварийка, като ти замат се бед. После да си ясно трябва да взе да наредим бед. 80, ти ме партизан пара с едно филм на серия. Господин Душко Иванович, тренер, господин екип е сама, а господин Иванович е още най-трудовица. Мой коментар, че е едностранно партизан, игра много бъде от нас от другото време, но не толкова бъде, колико са пума више енергия. И та енергия ми е дала и неко самопознание, така да си имали изваредно пасе на шута и на тоя високо му глаза. Друго по време, ми смо покушали, били смо близо, ali falilo mi malo i snage, falilo mi malo i samopouzdanja da preokrenem rezultat, ali to smo stavili za drugo. Hvala gospodin Ivanoviću, da li imate pitanje, ukoliko imate molim vas da se javite, predstavite Vuk Pinoš Petrović, ako vidite dobro, pošto vas imamo više. Vuk Pinoš Petrović, svi znam. Treneru, spomenuli ste energiju. Kako objašnjavate to da je vaša ekipa u jednoj ovakvoj utakmici ušla sa manjom dozom energije u odnosu na rivala? Pa dobro, dešava se. Partizan je, mislim, i poznat po tome da na svom terenu prvih 10-15 minuta igrao u izuzetnom ritmu, agresivno i znali smo to, međutim, očigledno da nismo uspeli da odgovorimo to i vidjet ćemo u utakmici. Nedović je igrao skoro 18 minuta, da li je njegova minutaža bila ograničena zbog neke povrede ili je to taktička stvar? Imate li drugo pitanje? Ima neko drugi makro pitanje, zovete li umre? Evo. Zvijem se, Stefan, ponavljam umre, ti se vidi zvijem. Dobro, što trebamo reći na dva pitanja, Stefan Petrović Sportal. Prvo pitanje je, vaša ekipa u prvom poluvremenu imala 9 asistencija, utakmicu je završila sa 24. Šta je bio faktor da organizaciono delujete bolje u drugom poluvremenu? A drugo pitanje je, nakon prošle utakmice koja odigrana ovde, istakli ste da vi i vaša ekipa imate osjećaj da ćete pobediti. Da li je osjećaj isto? Ništa se nije promenilo, vi želite mi sasno 100% sigurno. Ali 100%. Hvala. Drugo mi je dozvolite. Dobro večer, Ljubav Mišić, Partizane. Čestitke na fer i korektnoj borbi. Imam jedno pitanje, samo kako je stanje sa Vildozom i da će biti spreman za prvu utakmicu? Pa Vildoza je bolje, vidit ćemo. Stvarno, u ovom momentu ne bih mogao da vam govorim iskreno, vidit ćemo. Hvala. Hvala. Da li imate što pitanje? Zovete Konstantina. Konstantina Zeljić, gradski info. Treneru, Partizan je izašao agresivnije, vi ste na poluvremenu odgovorili sa svojom agresivnošću, ali brzo ekipa upala u problem sa faulima. Koliko je teško igrati takvu snažnu odbranu kada je sudijski kriterijum ovako kakav je danas? Ponovno se prilagodimo o kriteriju sudijskom, to je sve što imamo tačno što je. Hvala. Hvala, zanimljivo što je pitanje. Hvala, to sve, hvala, nastavit ćemo se.